Dobar dan, ja sam Nataša Srdoš, predsjednica Adriatic Instituta za javnu politiku. Da su hrvatski parlamentarni izbori danas, za koga biste glasali? Što je sadašnja hrvatska vlada učinila u prvih 100 dana? Hrvatska vlada kaže, u prvih 100 dana donijeli smo proračun niži za 3,4 milijarde. Vlada je radila proračun s pretpostavkom 0,8% ekonomskog rasta u ovoj godini, koji ga zasniva na ulaganjima države. Država koja ima reputaciju duboko ukorijenjene političke korupcije neće privući ulaganje poštenih ulagača, a vlastitih sredstava nema. Osim toga, mnogobrojne institucije i ekonomisti procjenjuju ekonomski pad Hrvatske za ovu godinu od 1%, što će definitivno rezultirati padom državnih prihoda i povećanjem proračunskog deficita, što znači sadašnji proračun biti će revidiran. Zatim, vlada kaže, donijeli smo tešku odluku o brodogradilištima. Nikakva konkretna odluka koja će koristiti poreznim obveznicima po pitanju brodogradilišta nije donesena. Umjesto dovođenja stručnog menadžmenta u tvrtke koje su još uvijek u državnom vlasništvu, uključivši brodogradnju, kako bi te tvrtke poslovale s dobitkom do privatizacije, sadašnja vlada dovodi politički podobne, one koji imaju partijsku karticu, ne vodeći računa o njihovoj stručnosti. Zatim, vlada kaže, zadržan je kreditni rejting. Hrvatska ima kreditni rejting na rubu junka, znači smeća, i ja se ne bih hvalila zadržavanjem takvog rejtinga. Da je ova vlada pokazala viziju i to potkrijepila konkretnim reformama i potezima koji bi osigurali održivi ekonomski rast i povećanje zaposlenosti, ocjene kreditnog rejtinga mogli su se poboljšati. I ova ocjena kreditnog rejtinga je upitna s obzirom da je vladin proračun rađen s pretpostavkom 0,8% rasta i morati će biti revidiran. Zatim, vlada kaže da uvodi red u plaćanje poreza. Da je vlada uvela nisku stopu flat taxa, jedinstvenu stopu poreza, proračun bi se punio na način da bi oni koji su danas zaštićeni poreznim olakšicama plaćali puni porez, a ulagači bi imali povoljniji tretman koji je ugrađen u princip flat taxa. Pa povećanjem PDV-a hrvatska vlada upravo je istisnula dodatan dio ekonomskih aktivnosti na crno tržište, što će rezultirati u nižim poreznim prihodima od PDV-a. S druge strane, proračunski prihodi bi se mogli ove godine značajno povećati oduzimanjem nezakonito stečenog bogatstva sadašnjim i prijašnjim političarima. To bogatstvo leži na računima stranih banaka, uloženo u nekretnine i druge vrijednosti koje se mogu prodati. Samo kroz ovaj potez hrvatski porezni obveznici imali bi značajno ostvarenu korist ove godine, što bi se moglo odraziti na njihov životni standard. Zatim vlada kaže, pripremaju se investicije. Koje konkretne investicije, s čijim novcem i pod kojim konkretnim uvjetima se pripremaju? I na kraju, vlada kaže, referendum za ulazak u EU prošao je dvotrećinskom većinom. Moramo dodati, sa listom koja je imala 917.000 ilegalnih glasova s kojima se moglo manipulirati. Gledajući na zadnjih 100 dana ili na zadnjih 20 godina ili ako želite naučene lekcije još od 45. godine nam pokazuju da se Hrvatska treba usredotočiti na tri područja čiji prioritet vlada mora istaknuti kroz ponašanje svojih državnih dužnosnika. Zakone koje predlaže i poteze koje čini. Prvo, stvaranje nezavisnog pravosuđa. Drugo, fiskalna odgovornost i transparentnost vlade. Jednostavnim potezom, prvo, može prikazati sve državne rashode na internetu i omogućiti pretraživanje po iznosu korisniku i svrsi. I treće, stvaranje povoljnog ekonomskog okruženja za poduzetnike i ulagače kako bi se otvorila nova radna mjesta i povećao životni standard hrvatskih građana. Hrvatska vlada, po nama, nije dobila prolaznu ocjenu za prvih 100 dana. Pozivam vas da podržite nastojanja Adriatic Instituta za javnu politiku u stvaranju pravedne i napredne zemlje ekonomski slobodnih hrvatskih građana. Posjetite nas na našoj web stranici adriaticinstitute.org i na našoj Facebook stranici. Hvala vam!